Zdravo dječaci i djevojčice, ja sam teta Lana. Danas ću vam ispričati jednu priču koja se zove Mladiću, ustani. Zlatni redak nalazimo u Lukinom evanđelju 7.16, a tamo piše: Bog pohodi narod svoj. Poruka ove priče je: mi služimo Bogu kada pomažemo ljudima koji su tužni. Jeste li nekada bili zaista tužni zbog nečega? Toliko tužni da ste plakali. Tako se osjećala majka u našem današnjem događaju. Isus je išao od grada do grada govoreći ljudima o Bogu i ozdravljajući bolesne. Njegovi su ga učenici svugdje slijedili. Drugi ljudi su isto željeli čuti i vidjeti što je Isus radio, pa ga je veliko mnoštvo slijedilo iz mjesta u mjesto. Jednog dana Isus je došao do grada zvanog Nain. U to vrijeme gradovi su bili okruženi zidovima sa vratima na koja su ljudi ulazili i izlazili. Dok je Isus hodao prema gradskim vratima, vidio je ljude koji su nosili lijes. Mladić je umro i trebao je biti sahranjen na groblju izvan grada. Njegova majka i veliko mnoštvo slijedilo je ljude koji su nosili lijes. Isus je mogao čuti plać mladićeve majke, a i skupinu ljudi koji su plakali. Majka je bila udovica, što je značilo da je njezin suprug umro i sada je njezin sin jedinac također umro. Isus je odmah znao zašto je bila toliko tužna. Njezin suprug i njezin sin su umrli i sada je ona bila sama. Nije imala nikoga da joj pomogne, nikoga da zaradi novac za hranu, nikoga da joj pomogne kada je bolesna, nikoga da je tješi, skrbi za nju kada ostari. Isus se sažalio nad tom majkom i želio učiniti nešto kako bi joj pomogao. Tiho je došao do žene. Kada su ga ljudi vidjeli, svi su u tišini stali. Prestali su plakati. Zatim su se okupili oko Isusa i majke koja je plakala. Što će Isus učiniti? Pitali su se. Što on može učiniti? Isus se smiješio ženi i nježno je rekao: ne plači. Zatim je dotaknuo lijes i kada su ljudi vidjeli što je učinio, svi su zurili u njega. Što će sljedeće Isus učiniti? Zatim je Isus rekao: mladiću, tebi govorim, ustani. Ljudi su morali biti iznenađeni čuvši Isusa da to govori. Svi su znali da je mladić bio mrtav, a mrtvaci ne mogu ustati. Ali kada je Isus progovorio, mladić je sjeo i počeo govoriti. Isus ga je dao njegovoj majci. Je li ona bila sretna? Ma naravno da jest. Prestala je plakati i počela je slaviti Boga. Ljudi su bili zadivljeni. Oni su vidjeli čudo. Njihova su se usta morala otvoriti od iznenađenja. Bog je došao pomoći svome narodu, uzvikivali su. Uskoro su se svi vratili u grad puni radosti i sretni zbog Isusove ljubavi. Božja skrb je predivna i On nas poziva da i mi pomognemo tužnim ljudima. Kada vidimo nekoga tko je bolestan, uplašen ili usamljen, Isus želi da im kažemo ljubazne riječi i da ih slušamo, da ih tješimo. Možemo ih voljeti kako je Isus to činio. Kada to činimo, to radimo za Isusa.